Dobro večer, lijep pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Vox televizije. Utorak je Fortuna, ali naravno uživo iz našeg velikog studija. Večeras idemo na jedan otok u Zadarskoj županiji, točnije u zapadnom dijelu Zadarske županije, to je otok Vir. Razgovarat ćemo znači, o 10 godina općinske uprave na čelu sa Kristijanom Kapovićem kao načelnikom te o 20. obljetnici osnutka općine Vir. U našem studiju su tri gosta s moje strane, Kristijan Kapović s moje desne strane, znači načelnik općine Vir. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Hvala vam lijepa. Tu je s moje lijeve strane gospodin Mate Radović, predsjednik općinskog vijeća općine Vir. Dobro večer. Dobro večer, također i pozdrav svim gledateljima. Također i njegov zamjenik, znači zamjenik predsjednika općinskog vijeća općine Vir, gospodin Veseljko Orlić. Eko. Dobro večer i dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Prvo, gospodine Kapoviću, evo, ovo prekjuče je održana proslava na 10 godina uprave, znači na kojoj ste vi na čelu. Proslava je, možemo reći, održana u teškim vremenskim uvjetima. Puhao je jak vjetar i bilo je podosta hladno, no okupilo se više od 2000 ljudi. Pa je, mi smo očekivali dobar odaziv, ali s obzirom na vremenske uvjete i s obzirom na to da je bila sportski događaj u Zadru, Hajduk i Zadar. To ne, vidjet ćemo snimke minus. Proslave da govorite. Znači, vremenski uvjeti, taj sportski događaj je praktično bilo u istom terminu. Jako smo zadovoljni odazivom, znači 2000 ljudi i Virana se okupilo i prijatelja Vira i izuzetno smo počašćeni time. To je jedna velika odgovornost kada u jednom malom mjestu 2000 ljudi vas dođe podržati. Zadovoljni smo i to znači da smo 10 godina dobro radili svoj posao. Da, to sigurno 10 godina nije kratak rok, jel? Napravljeno je puno, po tome ćemo naravno i poslije malo popričati. Sad ćemo gospodina Matu Radovića također upitati o ovoj proslavi. Da li ste vi očekivali ovoliki broj ljudi unatoč ovim vremenskim neprilikama? Pa ne, pa ja sam od domaćina, ja mislim, uz veka bio prvi tamo na mjestu događaja. I ono, jako jugo i to dosta hladno, oblačno i nisam se nadao da će ovoliko biti ljudi. Stvarno me iznenadilo da je ovoliko ljudi. Ali što je rekao Kristijan, gledajte, mi radimo svoj program, imamo svoj program koji vršimo prvenstveno za boljitak ljudi koji žive na otoku Viru i sigurno da je ta reakcija ljudi pokazala to da dobro radimo. Da. Gospodine Veseljko, vi nam također opišite malo tu večer preksinoć. Vrlo rado. Jednostavno, impresivno. Brojke su neumoljive. Očekivali jesmo puno ljudi. Mislim da su došli u izuzetno velikom broju. Znači, sa jednim poštovanjem, sa jednim respektom prema općinskoj upravi na čelu sa gospodinom Kapovićem. Prepoznali su sve ono što smo mi do sad napravili, projekte, programe, što smo zacrtali. Isto tako, mi osjećamo jedno ogromno poštovanje, jedan respekt prema tim ljudima koji su nam dali, ukazali povjerenje u prošlom mandatu. I toplo se nadam da će nam ukazati povjerenje u sada sljedećem mandatu i još puno, puno više njih. Da, izbori su uskoro. Vratimo se sad 10 godina unazad i malo se podsjetimo uvjeta kakvi su bili na Viru. Nije bilo ovoliko cesta, nije bilo ovoliko betona, puno stvari je napravljeno. Pa gledajte, mi smo prije 10 godina došli u jednu tešku situaciju. Znači, općinski proračun je bio skroman, on je bio otprilike nešto više od 4 milijuna kuna. Došli smo u dugove otprilike 4,5 milijuna kuna. Imali smo blokirani račun u jedinoj tada komunalnoj firmi Virkom, koji je, nažalost, završila u likvidaciji. I imali smo blokiran općinski račun. I 9 mjeseci djelatnici nisu dobivali plaću u komunalnoj tvrtci, a u općinskoj upravi 3 mjeseca. Eto, to smo mi, u takvu situaciju smo mi došli. Što se tiče infrastrukture, ako vam kažem da u centru mjesta nismo imali asfaltiranu ulicu, nego širine 3 metra. Znači, imali smo prašinu u centru mjesta, lijevo i desno, od te asfaltirane skromne ulice koja je bila puna rupa ili buža, ono što naši dalmatinci kažu. Imali smo javnu rasvjetu od par rasvjetnih tijela. Ljudi se naviknu jako brzo na dobro. Zaborave se što je bilo. I koliko je stanovnika bilo onda u to vrijeme? Pa u to vrijeme je bilo 1600 stanovnika po popisu iz 2001. godine. 10 godina ranije je bilo 900.
Ovaj popis prije dvije godine pokazao da nas ima 3300, a službeni podaci MUP-a najnoviji i najfriškiji od prije par dana govore da nas ima nešto manje od 5000. 4980 i nešto. Tako je. I te brojke najviše govore o tome kako je kvaliteta života na našem otoku i našoj općini narasla. Jesmo mi prvo mjesto u državi. Znači prvo, apsolutno prvo, ne prvi otok, nego apsolutno prvo mjesto u državi po porastu, demografskom porastu bilo koga, koje općine ili grada. To su strahoviti podaci. Znači u zadnjih 20 godina od 900 stanovnika na 5000. To je 500%. Znači mi smo trenutno treće mjesto po veličini u Zadarskoj županiji, znači poslije grada Zadra i grada Biograda. Ali evo, sa ovim podatkom na nepunih 5000 stanovnika jako prijetimo Biogradu. I ako se taj trend nastavi u sljedećih 10 godina, morat ta brojka će biti... Morat ćete graditi status grada onda, jel? Pa mi ćemo sve napraviti da, bude, da imamo urbane... Dobro, ali neće to ipak tako brzo. Jel? Pa neće tako brzo. Normalno, Vir nema te karakteristike, ali naš je zadatak i naš cilj mora biti u sljedećih 10 godina da stvorimo urban način življenja na Viru i da stvorimo sve pretpostavke da se u Viru gradski živi. Dobro, lijepo. Lijepo rečeno. Vratimo se ponovo 10 godina unazad. Recimo zapravo kada ste vi kao koalicija se pridružili znači općinskoj upravi koja vodi općinu Viru? Pa na prvim tim izbor, znači nije 10-12 godina, ima 12 godina, 10 godina da je Kristijan načelnik, 12 godina da je koalicija preuzela vlast na otoku. U HSLS vam bio u startu u toj priči. Prvi puta smo, nismo ušli u predizbornu koaliciju, nego smo postizborno koalirali, a iduće dva izbora, znači dva puta poslije, smo predizborno koalirali odmah sa SDP-om i HSS-om. U prvoj toj priči je bio i HNS. Danas HNS evo, nije s nama, nažalost, ali ima uvijek vremena, pa mi uvijek očekujemo, nismo odbacili te razgovore. Nismo im zatvorili vrata. Uvijek možemo njih očekivati u toj priči. Kažem, evo, treći mandat da je HSLS u ovoj koaliciji. Ja ću evo sad, ubrzo ćemo imati, HSLS će imati svoj sastanak organizacije Virske. Ja mislim da ćemo ponovo potvrditi odluku da ponovo idemo kao u ovoj koaliciji. Da, kao što je SDP potvrdio. Gospodine Veko, nazvat ću vas nadimkom pod kojim vas svi Virani jeli, i žitelji tog zapadnog dijela Zadarske županije jeli, i Privlake, Nina, jeli, Vrsi i znaju. Vratimo se znači u to vrijeme. Kako je izgledao Vir? Tada, ponovo, nekoliko riječi čuli smo, bila je prašina usred mjesta, koliko, jako malo asfalta, jako malo struje i usporedimo to s ovim danas. Pa za primjer, samo prije 10 godina mi smo imali 4 rasvjetna tijela i to praktički u strogom centru. Danas mi imamo između 2.500-3.000 rasvjetnih tijela na otoku. Sada svijetli otok, svijetli kao Betlehem. Toliko smo napravili kilometara asfalta, toliko plaže smo napravili. Projekti i programi koji su sada evo, 30. ovog mjeseca otvaramo i cestu i mrtvačnicu sa kapelom i dječji vrtić sa novom ambulantom. I ispred nas je, to su veliki kapitalni objekti. U današnje vrijeme radimo, kada je u državi svakodnevno ljudi ostaju, na stotine ljudi ostaje bez posla. Mi smo zaposlili i sada veliki broj ljudi. Dakle, sve ono što smo stavili pred sebe, mi to smo do sad izrealizirali i sve ovaj naš master's plan, to ćete čuti dalje od gospodina načelnika, je pred nama koji ćemo sigurno ostvariti. Lijepo čuti. Sad ćemo čuti prvu anketu u večerašnjoj emisiji. To je anketa vezana uz vas, gospodine Kapoviću, kao načelnika. Znači, što ljudi misle o tih 10 godina za kojim ste vi na čelu općinske uprave. Načelnik, anketa. Što mislite o 10 godina znači načelnikovanja gospodina Kristijana Kapovića? Mislim da je napravio u ovih 10 godina više nego ovih od kako je posao Virije, od kako su počeli ljudi da dolaze. Puno je napravio i za infrastrukturu i za ljude uopće. Sve u svemu, kompletno njegov rad je, ako bi ja ocjenjivala i kao slikar i umjetnik, onda bi to bila čista petica. Čak 5+.
Hvala vam lijepa. U svemu je stvarno dao sebe do maksimuma da napravi sve. I što su ljudi zadovoljni, puno ljudi ima zadovoljni su, jer nešto prije nisu mogli da dođu ni do čega. I sada i, ovo, i ova legalizacija, to je on puno pomogao i oko toga. Nešto se napravilo, a nešto će se i napraviti. Po mogućnostima i po stremljenju građana koji žele ono da se obrate i da naprave, a može se prema ovim teškim vremenima, ne može se naglo, nego mic po mic, lagano i sigurno. Da, ali čini mi se Vir da ipak krupnim koracima to radi. Da li su to krupni koraci, oni nikada ne mogu biti toliko krupni kolike su naše potrebe. Jel bi mi trčali kad bi mogli? Puno je toga napravio, zadovoljni smo, zato smo i došli. I naravno očekujem opet pobjedu, još 10 godina. Sve super, odličan je, nema problema s njim. Sve kad ga tražimo, sve dobimo. Znači, ispunjuje vaše očekivanje u proteklih 10 godina? Je, sve je u redu, sve je u redu. Sve najbolje mogu kažem preko njega. Kako je on preuzeo stvari u svoje ruke, ide sve, nema ništa da se kaže, mislim da se sve u najboljem redu, mislim. Stvarno, mislim, ne može se ništa bolje reći. Posljednjih 10 godina sve ok, ide na bolje, a kao samog načelnika koliko je samo on doprinio, to ne bi znao reći. Ja sam tu 36 godina i početkom kad smo došli, to je bil pašnjak, to nije bilo, tri kuće su tu bile i mi smo 5 ulica sami formirali sa onim krampovima, sa lopatama, nije bilo ni bagera, nije bilo materijala. To je bila ta osnova koju smo mi počeli raditi. I godinama su se ljudi doseljavali i dolazili i sve je ljepše i ljepše. Došla voda, došla zapravo i elektrifikaciju smo sami. Bez a ovih posljednjih 10 godina što se dogodilo? Puno se napravilo, 10 godina i dalje se radi, ne mogu reći. Ne. Samo bi trebalo za domicijelno stanovništvo i za nas starije koji smo tu već stekli to državljanstvo bi se reklo, ta komunalni doprinos biti puno manji nego za one koji su došli jučer na gotove stvari. Ne? Ja sam ovdje oko 35 godina vikendaš, među prvima, a u posljednjih 10 godina se stvarno puno napravilo. Moramo priznati da se zadnjih 10 godina napravilo više nego u prijašnjih 25 godina. To je jedna stvar. Druga stvar, kao Kristijan Kapović, ja ga znam ovako iz viđenja, znam oca, s obzirom da sam tu 35 godina, kao i sve ostane virane, ne? On je jedan, ja vjerujem, dobro organiziran čovjek koji ima jako dobru viziju što se tiče otoka Vira. Ja mislim da je čisto u redu da bude i dalje gradonačelnik. Čuli smo, znači, Virane nasumično izabrane tijekom nedjeljne večere, znači ljudi koji su dolazili na ovu proslavu općinske uprave 10 godina na čelu sa vama. Vaš komentar? Evo, anketirali ste ljude i to je taj novi Vir. Jer od svih anketiranih ljudi praktično niti jedan nije ono od tih starosjedioca prije 20 godina i to je ta brojka od 900 na 5000. Doselili su se novi ljudi. Novi ljudi nisu opterećeni nekim starim stvarima. Ti novi ljudi želu da im je mjesto lijepo, da im je mjesto uredno, da je uređeno, da im je uređena ulica, javna rasvjeta, da su im uređene plaže, šetnice i to su njihove želje. A naša je zadatak kao općinska uprava da njihove želje u što većem postotku realiziramo i ostvarimo. Da. No, što se tiče baš Virana, vidjet ćemo snimka vrtića i ambulante zapravo. Jel? Dvije stvari koje su, možemo reći, gotovo u istoj zgradi. Bilo je napisao u novinama nekako u posljednje vrijeme da kasni otvaranje. U čemu je bio problem? Pa je, istina je kasnije otvaranje. Mislim, nema se tu što skrivati. Taj projekat je započet 2009. godine. Nažalost, sa starom projektnom dokumentacijom koja je projektirana još 2004. Međuvremenu se promijenio zakon o gradnji i znači, prilikom izgradnje smo bili prisiljeni raditi na preprojektiranju. Dok nismo dobili izmjenu i dopunu
građevinske dozvole, taj projekt se nije mogao privesti kraju. Dozvola je dobivena prije par dana, 6. ožujka. I sad je sve pripremljeno da se taj objekat 33. na obilježavanje 20 godina općina Vir otvori i da se otvori dječji vrtić i da se otvori suvremena ambulanta sa stanom za liječnika. Bez obzira na to što je taj projekt malo potrajao, on će biti na diku svim Viranima. Da, to zasigurno. Koliko djece će moći biti ovdje i kakve će biti uvjeti, recimo, što se djeca tiče? Pa, gledajte, to je suvremeni dječji vrtić stvarno za 21. stoljeće. Ima 4 dvorane, ima sve popratne prostorije sa kuhinjom. I vidjeli smo igraonicu iza, dio, na travi. Ima igra, normalno ima okoliš igraonicu. Znači, sad imamo otprilike 70 štićenika. Taj objekat će zadovoljavati potrebe do 90 štićenika zajedno sa jasličkom skupinom. Mislim da će taj objekat zadovoljiti svoje interese znači, vrtićkog uzrasta u idućih 10 godina. Da. Dobro, bilo bi lijepo čuti. No, recimo, još jedan problem recimo, koji općinsku vlast stišti na samom Viru. Svaki kvadratni metar Vira je privatan. Znači, nema državnog zemljišta, ne možete zamoliti, ne znam, Hrvatske šume ili da bi izvlastili, da bi dobili zemljište, nego morate platiti. Ja ću vas ispraviti. Bio je privata, osim prometnica, ali mi smo evo zadnjih 10 godina kupili preko otprilike 100.000 kvadrata. Općina je kupila 100.000 kvadrata za projekte, prvenstveno za, evo, i ovaj dječji vrtić. Lantu, on je isto građana. Ali to podosta povisuje troškove, znači, gradnje. A gledajte, druge jedinice lokalne... U dalmatinskom mjestu nije baš metar kvadratni. Druge jedinice jeste. Lokalne samouprave pune svoj proračun prodajom zemlje. Znači, ima praktično sve naše kolege bavu se preprodajom građanskog zemljišta da bi napunili proračun općine, a mi izdvajamo milijone i milijone kuna da bi kupili, da bi gradili ambulantu, dječji vrtić, da bi gradili školu sa dvoranom, da bi proširivali groblje, da bi radili sportsko-rekreacijski centar. Kažem vam, otprilike nešto manje od 100.000 kvadrata smo kupili u zadnjih 10 godina i znači rezervirali smo sve pozicije za sve projekte, infrastrukturne, društvene nadogradnje koje nam trebaju biti realizirani u sljedećih 5 godina. Da. Sad ćemo vidjeti i snimku uređenja ceste i rotora. To je, čini mi se, 5. rotor u Zadarskoj županiji. 3 ih je u gradu Zadru, 1 je tamo na raskrižju na Mazijama. Znači, to je 4 i ovo je 5, ako se ne varam. Možda griješim. Pa ne bi znao točno koliko ih ima u Zadarskoj županiji, ali za Vir je on jako bitan jer se nalazi na glavnom raskrižju. Tim raskrižjem pređe u jednom danu u ljeti 13.000 vozila. Dobro. I na njemu se odvajaju od tih 13.000 vozila, odvajaju se 5.000 vozila. Bilo je dosta nesreća. Na sreću nije bilo smrtnih posljedica, ali bilo je teških ozljeda u proteklih desetak godina. I sigurno da rekonstrukcija ove ceste u kojoj mi sudjelujemo i sufinanciramo sa iznosom 8 milijuna kuna. Hrvatske ceste tu participiraju sa otprilike 14 milijuna kuna. To je žila kucavica otoka Vira. I rekonstrukcija ove ceste i proširenje tog prometnog koridora 12 metara daće apsolutno novu vizuru otoku i mjestu. I konačno će taj ulaz u Vir i dolazak do centra Vira, a to je 4,5 km od Virskog mosta, biti za reprezentaciju. Na to je, možemo reći, žila kucavica, gospodine Veko, žila kucavica otoka, koja je, možemo reći, i dugo čekala uređenje, jer nije bilo se lako odlučiti, pogotovo vi ne možete ništa raditi, znači u toplim mjesecima, moralo se raditi na zimi. Što je žila kucavica, uvijek kad dođeš u neko mjesto, vrlo bitan je prvi dojam, prvi utisak. Da. A to je, a za njih se uvijek znalo govoriti uža, strah, potka. Sada kada prometnica bude komplet gotova, dakle sa strane, sa pješačkim nogostupima, sa biciklističkim stazama, sa rasvjetom, 150 dolazi lampi sa granom od mosta do centra, dolazi 700 pinija već formirane od 4 metra,
onda ćemo dobiti bitno drugačiju sliku. Da, da. Jer vrlo bitno je kad čovjek dođe, posebno kad stranac dođe prvi puta u neko mjesto pa doživi nešto tako, onda je to impresivno, a ovako je... Da, točno. Znamo, gospodine Radoviću, da ljeti na Viru boravi čak, ja bih rekao, i daleko više nego 50.000 turista, možemo reći, sve skupa ljudi. Ona brojka udarna je, znači nekako 50.000 ljudi, s time da onaj prvi vikend u 8. mjesecu, a onda ja vjerojatno tu subotu i tu nedjelju, jer tada dolazi do one najveće smjene, da taj dva dana bude do 70.000 ljudi na otoku, i to je tu. Dođemo, znači ta dva dana dođemo na razinu grada Zadra. Grada Zadra, znači, što je nevjerojatno velika brojka. I ta cesta je, mogu reći, dobro izdržala. Tako pa ona 40 godina nije rekonstruirana. Znači, od dolaska Visokog mosta 76. godine do dana današnjega ona nije bila u fazi rekonstrukcije i ovo je temeljita rekonstrukcija. Kaže, mi ulažemo 8 milijuna kuna, Hrvatske ceste u samu rekonstrukciju ulažu 14 milijuna kuna, to je 22 milijuna kuna, još određeni troškovi će biti i ta cijena će na kraju završiti na 25 milijuna kuna, znači to je značajan projekt. Mi moramo biti zadovoljni sa Hrvatskim cestama, oni su prošle godine završili rekonstrukciju ceste od Zadra do Vira, to je praktično polu autocesta, mi dolazimo za 15 minuta sada po zimi do Zadra. Dugo godina se rekonstruirao Virski most, mislim da je otprilike 6 godina. Uloženo je 40 milijuna kuna u tu rekonstrukciju. I evo sada završno je ovih 4,5 km na samom otoku. Mi smo bili inicijatori te rekonstrukcije, izradili projektnu dokumentaciju za tu rekonstrukciju. Financiramo javnu rasvjetu, financiramo otkup zemljišta i financiramo zelenilo i okoliš te ceste. Prema tome, jako smo zadovoljni sada sa prometnom infrastrukturom koja je na otoku i koja ide prema našem županijskom središtu. Idemo sad i na drugu anketu vezanu ovoga puta uz 20 godina stvaranja općine Vir. Također smo, da smo se prošli kroz tu gužvu od 2000 ljudi u nedjelju i upitali, znači, da li je vrijedilo osamostaliti općinu. Znači, što znači tih 20 godina osamostaljenja? Općina, anketa. Mislite li da je 20 godina Vira osamostaljenje ove općine bila dobra stvar? Pa mislim da je. Mislim da je. Zašto? Pa čujte, mislim, sami odlučivamo, ide sve na bolje, izgrađiva se, naročito sad kad su legalizirali i postojeće stanje prihvaćeno. 20 godina ipak to je jedno lijepo vrijeme u kojem se puno napravilo i puno i vidi se veliki pomak u općini Vir. Sami odlučujemo svojim sredstvima kud ćemo uložiti, infrastruktura što prije uopće ništa nije bilo, sada imamo sve na Viru i drago nam je i nastavimo da bude još biće još bolje. I mislim da će jednog dana Vir postati grad, pa će se zvati grad Vir. I vidite koliki je pomak, prije 10 godina imali smo oko 700-800 stanovnika, sad imamo preko 3000 ljudi. Tako mislim da Vir napreduje brzim korakom u budućnosti. Ja sam malo više ovdje od 20 godina, ali sa svojim prethodnicima se slažem što su rekli. A s obzirom da sam od njih malo starije, drago mi je što se ovo dešava i drago mi je što bar općina nam glasuje da će mlade zaposliti i da će im dati šansu da ovdje osnuje obitelj, da svoju djecu vide kako se školuju, kako idu dalje, tako naprijed. I želim pun i veliki napredak Viru. Ja sam u stvari 10 godina tu, dobro, snalazimo se, eto sad ovo je dobro što možemo legalizirati, da ide nekim pravnim putem, da bude sve na svom. Inače sam ja iz Slavonije i izgleda da mi je zadnja stanica tu, i godine su tu. 20 godina općine Vir, je li bilo dobro što se općina osamostalila? A nego što je najbolje za Boga, je li bolje da si sam gospodar u svojoj kući ili da ti ko drugi gospodar? E, pa to. Znači bi napravljeno ovih 20 godina od kad je općine dosta? Pa dosta i sve što se može reći, sve najljepše. Barem lipo, viš ovako stara, gnjačkan po asfalt, onako prije, ajme majko, nisam mogla. Sad je svugdje na asfalt, sve je lipo uređeno, sve, a što može bolje? Ne znam što bih rekao, ja sam tu skoro 20 godina, strašne su promjene, ne? Promjene su strašne. Ali na bolje. Kad sam došao, bila je jezivo. Doživljavam Vir u jednom velikom uzletu i zaista se divim uspjesima koje su postigli. Dolazim dugo godina na Vir, surađujem s njima poslovno, s njihovim tvrtkama
i oduševljena sam ovim što su postigli, zaista, iskreno. Mi smo 23, skoro 4 godine ovdje, kako doživljavamo? A kako da usporedimo ko nebo i zemlja? Kad smo mi došli, to je bilo divlji zapad, sam ja to zvala. A sada sve lipše i lipše, divota, eto. Super, sve najbolje, zadovoljna, prezadovoljna. Sve živo. Nema da Bog da i sad da pobjedi. Najviše bi voljela. A ovdje sam 30 godina. Do sad ništa, dok on nije došao, ništa nisam doživjela. Ljepše i sve što ide u redu. U redu sve. Osamostaljenje općine Otok u Viru je donijelo jako veliki prosperitet i to se vidi iz godine u godinu, odnosno iz mandata u mandat. Evo, danas se obilježava 10 godina, znači vođenje općine na čelu sa načelnikom i sa općinskim vijećem, i vidljivo je da su napravljeni određeni pomaci u onim kapitalnim investicijama. Došao je vodovod, odvodnja, uspostavila se kontrola nad komunalnim poduzećima, osnovala se poduzeća unutar općine Vir. Vir turizam, Čisti otok, Vir održavanje, odnosno vodovod Vir. I ja vjerujem da će na čelu sa ovim vodstvom općina imati jako, jako veliki prosperitet i danas. Znači, prije smo se vratili 10 godina unazad, sad dodajmo još 10. Vraćamo se 20 godina unatrag i na odvajanje općine Vir. Ko je tada bio na čelu? Da li se vi sjećate tog vremena? Ja se sjećam, ja sam bio mlad kad se to dešavalo, imao sam 18 godina, ali se sjećam. Znači, 93. godine u prvom čitanju saborskom Vir je bio predložen kao dio općine, odnosno grada Nina. Dobrom intervencijom Virana, znači prema predlagaču Vladi Republike Hrvatske i saborskom odboru, mi smo u drugom čitanju završili sa samostalnom općinom. I znači, od osnivanja gradova, općina i županija dobili smo samostalnu jedinicu, odnosno lokalnu samoupravu. To je jako puno značilo, jer sve porađene muke smo prošli u tom prvom razdoblju od 93. do 97. godine. Bilo je to i ratno vrijeme. Ali ja ću vam samo za usporedbu reći, evo, na primjer, grad Nin. Znači, od grada Nina u idućem periodu od 15 godina se odvojila općina Privlaka, se odvojila općina Vrsi. Znači, svi su tražili sebe. Čak je grad Nina, na primjer, imao Privlačana za gradonačelnika, ili Privlaka bila najveće mjesto u toj jedinici lokalne samouprave. I Privlaka, na primjer, nije mogla ostvariti ni sa svojim gradonačelnikom svoje interese. Ta fama oko toga da u Hrvatskoj ima puno općina i gradova ne drži vodu. Velike razvijene demokracije kao što su Francuska, Španjolska, Italija, imaju puno manje općine nego što ih ima Hrvatska, veličinom i površinom. I nemaju nikakav problem s time. Fama oko toga da je lokalna samouprava skup aparat isto ne drži vodu, jer od kompletnog budžeta države lokalni proračuni potroše 5%, a državni proračun, znači Vlada Republike Hrvatske, potroši 95%. Da. Kako ćete onda vi uštediti na 5%? I šta napraviti za državu? Znači, samo se može uštediti na proračunu 95% koji apsorbira Vlada Republike Hrvatske. U zapadnim demokracijama, u EU, gdje mi idemo, na lokalnoj razini ostaje od 40 do 60% sredstava. To je prava decentralizacija financijskih sredstava. Tako je. Ovdje u Hrvatskoj se o decentralizaciji priča već jednu 15-ak godina, ali od te decentralizacije apsolutno nema ništa. Da pače, mi smo sad svjedoci da čak država još više centralizira neke grane državne uprave ili lokalne uprave, a mi smo u okvirima Evropske unije u koju ulazimo sutra supercentralizirana država. Ne centralizirana država, nego supercentralizirana država. Ne postoji primjera ovakve centralizacije u Evropskoj uniji kao što je ustrojen državni i lokalni aparat u Republici Hrvatskoj. Da. Ponovo se vraćamo, znači 20 godina unazad. Gospodine Veko, evo vi nam počnete. Sjećate se tog vremena, znači kakva je bila situacija? Vir nije dobivao, možemo reći, dovoljno, jel? Ipak je tu bilo podosta toga, i nije ni Privlaka i Vrsi, jel? Tako da proračun vjerojatno nije bio baš najjači od osamostaljenja. Kako je krenulo?
Pa dobro, kad je se došlo do situacije da možemo nešto tako napraviti, to je bilo dobro. Teško smo to dobili, nije to baš bilo tako jednostavno, ali uz neke ljude, ne želim sad imenovati, to je nebitno, uspjeli smo to riješiti. Dakle, postali smo gazde u svome, međutim sve tada i bila su druga vremena i ratna vremena i tako dalje. Nije se moglo nešto puno napraviti, ali je bitno da odlučuješ sam o svome mjestu, sam o sebi, sam o ljudima s kojima živiš i tako dalje. Međutim, to je sve tako trajalo, malo po malo je to išlo, dosta sramežljivo. Nije bila ni situacija zakonska, tako da si mogao imati veće ovlasti i tako dalje. Jeli? I poslije kad se to pokazalo, tih 10 godina nekako se tu plivalo i tako. To je bilo, nisu posložene praktički bile sve kockice mozaik. I kad je došao sadašnji načelnik na vlast sa svojim timom ljudi, to je bilo mukotrpno. Došao je u minus veliki, došao je u veliki manjak u općinskoj firmi, tad Vir, komunalna firma Vir je bila, jeli, Čistoća stara. I onda je polako posložio kockice i došli smo do, napravili smo velike rezultate. Tad je bio, kad je on došao, minus 4,5 milijuna kuna, sam proračun općinski bio 4 milijuna kuna, danas smo ga digli. Osnovna sredstva preko 30 milijuna kuna. Nije znači, to bilo bez, tako, bez državnih donacija bez državnih, bilo čega. Nije to baš bilo tako jednostavno, a danas smo došli u poziciju zavidnu, ne samo za Zadarsku županiju, nego šire. Da. Možemo reći da će jedna od najvećih stvari, što će biti napravljena, biti vodovodizacija otoka Vira. Vidjet ćemo snimke i crpne stanice Most. Jel? Vi nam recite, znači, koliko je trebalo lobirati upravo za ovo da dođe voda i odvodnja na Vir i što to znači Virani? Inače, koliko je meni poznato, nakon vodovodizacije Siska, grada Siska, ovo je najveći projekt vodovodizacije u Republici Hrvatskoj nakon Drugog svjetskog rata. Mi vjerujemo da ovo neće stati, da ćemo mi sve to raditi bez stajanja, tako da kad se završi da će projekt bude gotov za jednu 10 godina mi treba biti gotov. Potpuno, znači da će 10 do 11 tisuća objekata. Govorimo da o velikom broju objekata na Viru. Da će biti prikopčano na vodovodnu mrežu, ali odmah ono što se radi na odvodnju. Tako, znači pametno se radilo, ne samo sad ćemo vodu, pa za 10 godina odvodnju. Radi se jedno i drugo. Odvodnja, nažalost, na sreću, radi se odvodnja, ona poskuplje projekt u velike, ali ono što mi se nadamo, znači u strukturnim fondovima Evropske unije, strukturni fondovi ne pokrivaju troškove gradnje vodovoda, ali pokrivaju troškove gradnje odvodnje. A mi već imamo građevinske dozvole za već drugu i treću fazu, znači koje pokrivaju totalno u potpunosti južni sliv otoka. I ja se nadam da ćemo nakon legalizacije da ćemo imati dovoljno naših akumulativnih sredstava da uđemo u te projekte i da povučemo i sredstva iz Evropske unije. Ovo što vidite, to je crpna stanica. Kod samog mosta. Inače, ovo će biti granica razgraničenja između vodovoda Vir i vodovoda Zadar. Znači, ovdje će biti jedan vodomjer na kojem ćemo se mjeriti količina vode koju će vodovod Zadar, protok vode koji će vodovod Zadar isporučiti vodovodu Vir. I ovdje će se obračunavati mjesto obračuna. Da, točno. Vidjet ćemo sad i snimke vodospreme, koja je također već gotova i spremna. Zapravo, većina stvari je pripremljena već za dolazak vode. Sve je manje više spremno. Osim koliko je mene poznato, znači stavljen je evo sad prije 2 mjeseca, stavljen je ovaj podvodni dio magistralnog cjevovoda. Osim koliko mi je poznato, jedno još Elektra nije spojila struju na ovu crpnu stanicu, ali to će biti ubrzo riješeno. A vodosprema je također jedan ogroman objekt. Ja mislim u županiji najveća vodosprema trenutno. Zapremine, sad ne znam točno, ali znam da je 4000 kubika. Znači, upravo iz one crpne stanice voda će se pumpama goniti gore na crpnu stanicu i ona će slobodnim padom se vraćati u mjesto. U samo mjesto. Vidjet ćemo i radove na vodovodizaciji koje još uvijek traju. Da. I trajat će i dalje. Prekid na radovima jedno je u tijekom sezone. Tijekom sezone je normalno u svojoj onoj gužvi još da bageri kopaju ne bi bilo smisla. Znači,
negdje oko 15.5. 1.6. prestaju radovi i počinju ponovo 1.9. ili 15.9. ovisi o sezoni, da li je sezona duža, ako je duža onda počnu malo kasnije. Ovo je u samom centru, ovo je u centru završetak radova. Ulica Franje Tuđmana, doktora Franje Tuđmana. Je pristupna cesta na doktora Franje Tuđmana. I to još ima dvije ulice koje su evo pri kraju. I to je u centru. I znači centar je cijeli riješen. Ne samo centar, nego i još znači Radvanjica, uvala Radvanjica koja se naslanja na centar. A ja se nadam da ćemo do kraja godine, do kraja ove godine završiti dio prema Sapovcu koji nije bio u ovoj sad fazi predviđen, ali smo dodali projektnu dokumentaciju. Dobili smo građevinsku dozvolu za završetak, ali ja se nadam da ćemo naći sredstva i da završimo i Sapovac do kraja godine. Gospodine Kapiću, znači koliko je prostora, možemo reći, u postocima nekako pokriveno Vira što se vode tiče? Što se tiče vode i odvodnje. Znači ovo što je predsjednik rekao, mi nismo išli u tu avanturu da dovažamo vodu na Vira, da ne rješavamo odvodnju. Naravno, jeftinije, poskupilo bi projekt, dva projekta bi to bilo, jel? Iako je ovako skup, jedan projekt, ali podosta skup. Ne, nego iz ekoloških uvjeta. Okolnosti su ekološke naravi. Da smo doveli vodu, potrošnja voda bi se povećala za 20 puta. Septičke jame koje na Viru postoju i dobro apsorbiraju za sada fekalije bi normalno eksplodirale i ona priča oko ekološke bombe u Viru koja je već prisutna desetićima, a nema osnove na terenu, možda bi bila dovedena u realnost. Ovako smo mi dovođenjem vode i odvodnje, odnosno kanalizacije, taj problem riješili na zadovoljstvo Vira i turizma na Viru i gospodarstva na Viru. To je 5 puta poskupilo projekt. Jer na 1 kunu koju ulažete u vodovod, 5 morate uložiti u kanalizaciju i odvodnju. Mi smo do sada uložili 70 miliona kuna u projekt vode i kanalizacije prve faze. To je otprilike 10% objekata, nešto više od 1000. Taj projekt smo financirali u pola iznosa općina Vir preko kreditnih sredstava i preko svoje firme Vodovod Vir. Polovica iznosa je dalo Hrvatske vode. Magistralni cjevovod, do sad se u njega uložilo isto toliko, otprilike 70 miliona kuna. Od toga je općina Vir dala nešto manje od 4 miliona kuna. Ostalo su dale Hrvatske vode i Ministarstvo mora. To je ovaj dio od Zadra do Vira. Znači, taj projekt za sada, što sa magistralnim cjevovodom, što sa mjesnom mrežom na Viru i odvodnje i vodovoda, košta otprilike 150 miliona kuna. I ovo što je predsjednik rekao, to je jedan od najvećih projekata vodovodizacije i odvodnje u Republici Hrvatskoj. To je sigurno. No? Sad ćemo čuti prvu izjavu, vratit ćemo se još malo i na odvodnju, znači pa ćete nam opisati malo taj ciklus. No, čućemo sad i predsjednicu županijske organizacije SDP-a koja je nazočila, znači proslavi 10 godina, jel, općinskoj upravi na čelu sa vama ovdje, to je Renata Sabljar-Dračevac, koju smo upitali, znači od tih 10 godina i od 20 godina postojanja općine Vir. SDP. Pa dakle, to je već jedan pristojni period u kojem se općina mogla razviti i dokazati. Upravo se to i desilo. Iskreno mi je jako drago čuti kada se otvaraju institucije socijalnog karaktera. U prvom redu se radujem novom domu zdravlja koji će sigurno olakšati mojim kolegama njihov posao, a zatim se radujem vrtiću. Vrtić je onaj koji omogućava napredak i progres jedne sredine. Jer majke se tada mogu zaposliti i mi smo osuđene na to da budu vezane uz kuću, da bače mogu konkurirati na tržištu rada. Naravno i drugi objekti koji će se za 20 dana otvoriti su značajni za općinu. Ružno je govoriti o tome, ali i mrtvačnicama nam svima ponekad, nažalost, zatupa. Jako mi je drago što sam danas ovdje, drago mi je da je ovo jedna uspješna općina. Vidim da se asfaltiraju putevi, vodovod je gotovo riješen, a uskoro će biti kanalizacijski sustav do kraja. Čestitke načelniku, čestitke na 10 godina uspješnog rada i drago mi je da je u travnju prošle godine općinska organizacija SDP-a Vir potvrdila ga kao svog kandidata za načelnika. Naprijed SDP-u i naprijed Kristijanu Kapiću.
Ponovo smo u studiju za one goste koji su gledatelje koji su nam se možda tek sad uključili. Radimo o priču o općini Viru, 10 godina općinske uprave općine Vir na čelu sa Kristijanom Kapovićem te 20. obljetnicu nastanka općine Vir Fortuna Loša Vox televizije. Krećemo sa još jednim snimkama, vratit ćemo se na ovaj SDP, no ja bih sad završio priču o toj odvodnji, kanalizaciji vodi. Vidjet ćemo Jadro, crpnu stanicu. Znači, ovdje se radi podmorski ispust, sva ta oborinske vode, kanalizacijske, sve idu u more. Ne radi se, nego je gotovo. Da. Znači, podmorski istup, crpna stanica Jadro na glavnoj plaži sa 1600 metara cijevima u more na otprilike 50 metara dubine. Sa prvom fazom pročišćavanja će odraditi posao za otprilike 15.000 korisnika. To je taj južni sliv o kojem je predsjednik Radović govorio. Ova crpna stanica može obraditi otprilike 4.000 priključaka i to je nešto više nego što sad imamo na području južnog sliva. Sve je spremno da se ona stavi u pogon i da imamo suvremeno zbrinjavanje otpadnih oborinskih i fekalnih voda. Kada bi to sve skupa trebalo biti gotovo? Pa, kako sad stvari stoje, mi ćemo početkom svibnja početi puniti vodospremu, a čim se napuni vodosprema i stavi se sustav vodovoda u funkciju, odmah ide i sustav odvodnje koji prati čitavu priču. Lijepo. A nastavit će se znači radovi na lokalnoj mreži i širi dalje, jel? Pa gledajte, ovisi o novcima. Mi smo upravo jučer bili u Ministarstvu vodnog gospodarstva i Hrvatskim vodama i za drugu i treću fazu za koju mi imamo građevinske dozvole. Smo dogovorili osiguravanje sredstava. Imamo garanciju iz Hrvatskih voda, imamo garanciju ministarstva za otprilike investicije od 100 milijuna kuna. Naša je obaveza da osiguramo jedan dio sredstava. I mi smo to spremni jer imamo dovoljno jak proračun da to pratimo. Za kompletno rješavanje najvjerojatnije će trebati ići sa zajedničkom kandidaturom Vira, Privlake, Nina i Vrsi prema strukturnim fondovima, odnosno kohezijskim fondovima Europske unije. Da, što veći broj ljudi, to bolje. Tako je. Gledajte, mi jesmo prirodna cjelina, mi taj kraj doživljavamo kao svoj. Znači, sve od Petršana, odnosno grada Zadra prema zapadu, mentalitetom smo isti, slični, imamo zajedničke interese. I surađujete bez obzira koja je stranka ili lista na vlasti. Stranke su ovdje nebitne. Bitan je razvoj kraja. Mi smo svjesni, nismo skromni. Mislimo da smo mi najpropulzivniji dio Zadarske županije i sa najvećom gospodarskom perspektivom i te četiri općine će to sigurno znati iskoristiti. Nije porečeno. Vaš komentar na izjavu Renate Sabljar-Dračevac, ja moram reći da smo to radili dok su pjevali Bepo, jel bila je fešta, 10 godina općinske uprave. I pjevali su Bepo, jel, i Bože, kako se zove? David. I Ičo, jel? Tako da je glazba bila pozadina, onda smo malo teže lovili izjave. No, čuli smo pohvalno izjavu vama, znači SDP vas podržava što se tiče lokalnih izbora predstojećih. Pa je. Mi se nikad u Viru nismo ni razišli, da budem iskren. Te razlike između mene i određene strukture SDP-a je bila više na relaciji Vir-Zagreb. Ti nesporazumi su dio prošlosti. Organizacija donijela još u 5. mjesecu prošle godine odluku da se mene podrži kao kandidata. Oko toga nije bilo nikakvih problema. Ja izlazim na izbore kao nezavisni kandidat, ali naš dogovor da koalicija koja djeluje već 12 godina na otoku, znači SDP, HSS i HSLS izađe na ove izbore još jedanput. Pa i ova proslava i ovaj odaziv veličanstveni od preko 2000 ljudi kazuje da smo donijeli opet dobru odluku. Dobro. Vidjet ćemo sad snimku i mrtvačnice s kapelicom, koju je također gospođa Renata, koja se u SDP-u kandidira i za župana, Zadarske županije, spomenula. Koliko je to važno u malom mjestu, u gradu, mi to ne znamo. Zapravo imamo gradsko groblje, groblje na Belafuži, još neka groblja. Tako da nama nije poznato koliko mrtvačnica znači s kapelicom znači u jednom malom mjestu. Gledajte, ovo nije mrtvačnica, ovo je multifunkcionalni objekt na groblju, on ima kapelicu, on ima oproštenu dvoranu, on ima javne sanitarije i ima prostorije za upravu groblja i ima oltarište za oproštaje.
To je objekat od 300 i nešto više kvadrata i takvog objekta u Zadarskoj županiji nema. Ali, gledajte, mi smo dugo čekali na ovaj objekat. Evo i prošli sprovod koji smo imali nedavno, smo ispratili naše pokojnika na onako virski način od kuće prema crkvi i od crkve prema groblju, otprilike kilometar i pol. 21. stoljeće, živimo u suvremenom društvu i ovaj objekat je bio neophodno potreban. A kad smo ga čekali, onda smo ga zaslužili da on bude ovakav kakav je i da buduće pokojnike, koliko to gotovo grubo zvučilo, ali ispratimo ih na onako način koji su oni zaslužili. Ne, pa čujemo, sad ćemo čuti još jednu izjavu, također ovdje malo u buci napravljenoj. To je Marko Klanac, potpredsjednik Županijskog vijeća Hrvatske socijalno-liberalne stranke Zadar. Marko. Čestitam načelniku Kapoviću na ovih 10 godina. Jako mi je drago što je HSLS dio te očito uspješne koalicije koje se vidi svakim danom na Viru. Što se tiče ovoga što čeka Vir u budućnosti, ja vjerujem da je Vir od sinonima divlje gradnje postao sinonim za jedan mali uspješnu općinu. Točnije, vjerujem u budućnosti grad. Zaista im čestitam. Znači, koalicija s HSLS-om, rekli smo od samih početaka, jel? Možda nekoliko riječi o općinskoj organizaciji HSLS-a na Viru? Pa općinska organizacija HSLS-a na Viru je nakon HDZ-a druga organizacija, znači je osnovana još krajem 1994. godine. Nekada smo bili jedina opozicija HDZ-u, uvijek bi imali od 2 do 3 vijećnika, znači dok se nije pojavio SDP na čelu s Kristijanom i dok se nije pojavio HNS. I onda kad smo i HSS i onda kad smo družili snage, znači prije 12 godina smo uspjeli smijeniti HDZ i doći mi na vlast. Evo, do 12 godina već traje ova koalicija, trajaći pošto se mene tiče dalje. To je rijetkost inače igdje da tako koalicije dugo traju, jel? Pa traju, evo, ali traju na osnovu jednog normalnog razgovora, dogovora. Nemamo... I viših ciljeva. Normalna stvar. Ali ono što je najbitnije, znači, puno puta mi znaju prigovoriti, pa ti Kristijano sve puštaš. Pa znamo mi neke puta i po mjesec dana ne razgovarati, se negdje zakačimo, ali to se zakačimo mi ovako, da nas niko ne vidi. Znači ono što imamo između nas, to rješavamo. Iza zatvorenih vrata, pa normalno. A ovo kad treba odraditi što se tiče više ciljeva, uvijek smo svi za to i svi to odradimo. Eto. Tu je naravno još i HSS, ne smijemo ni njih zaboraviti. Upitali smo i gospodina Zdravka Šarića, predsjednika gradske organizacije HSS-a Zadar, o suradnji, znači i dva ovoj obljetnici, 10-godišnjoj i 20-godišnjoj općini postojanja same općine HSS. Da je ovo najjača općina na području Zadarske županije, a ne bih se začudio da je po statističkim podacima najjača i u cijeloj Hrvatskoj. Mislim da je taj proces počeo upravo sa dolaskom na vlast gospodina Kapovića. Jako nam je drago što je i HSS u tome učestvovao. HSS je participirao u vlasti. Znači, gospodin Tomislav Vačić sa svojim ekipom i gospodin Blažević su u vrlo velikoj mjeri, ja se nadam, zaslužni za to cijelu priču. Kapović zna kako se radi, kako se vodi. Mislim da čak bi mogli od njega učiti i grad Zadar i Zadarska županija, pa čak i mogli bi mi organizirati jednu malu školu kako se radi tu u turizmu, kako se turizam promiče, kako se ljudi dovode i kako se radi marketing u općini Vir. Ponovo smo ovdje, znači još jedan vaš koalicijski partner s kojim dugi niz godina surađujete, HSS. Je, sa HSS-om surađujemo od 2000. godine, prije vremenih izbora i 2001. smo u koaliciji zajedno sa HSLS-om. Izuzetno dobra suradnja. HSS u Viru je predvođen od doajena, sportskog doajena Tomislava Bašića i jedne mlade ekipe predvođene Igorom Blaževićom. I moramo biti zadovoljni. Ako 12 godina radimo, moramo biti zadovoljni i ja, mora biti zadovoljan i Mate, predsjednik općinskog vijeća, mora biti zadovoljan i Tomislav, koji je moj donačelnik u proteklom mandatu. I
Dobili smo to, tu potvrdu smo dobili prije dva dana. Evo, dobio sam jedan mail koji mi je ovdje na stolu ostavljen. Prvo, nije pod koalicija Vir bez podjela. Moram priznati da ne znam o kome se radi. Jel, kaže, nakon što je najavljeno, kao voditelj, jel, gospodin načelnik općine Vir Kapović je tu. Pitanje za vas je da li možemo, kako možete pojasniti trošenje novca poreznih obveznika prilikom otvaranja vašeg kafića Vagabundo na Viru u ljetu 2011. kad je više stotina ljudi uz hranu i piće zabavljao i ole. A trošak fakturiranja općine je zanimljivo. I ova desetogodišnjica proslave općine vladavine na Viru, te sredstva potrošena prošle godine za udruge kao što je Mornar, jel? NK Mornar, nogometni klub, navodi se 360.000 kuna i Bočari 250.000 kuna. Evo jedan mail s pitanjima, recimo. Pa gledajte, po tim imenom Vir bez podjela... Ne volim inače ovako, kad se niko imenom i prezimenom ne potpiše, znači... Ali ja ću biti slobodan. Ne volim, možda malo kukavički, nema imena i prezimena. Ne, oni su se deklarirali kao koalicija koja će nastupiti na sljedećim izborima. Ima i stavio, ja ću samo reći kratko. Po tim imenom u zadnjih par mjeseci je toliko degutantnih stvari objavljeno u medijima, na internetskim mrežama. Toliko zadiranje u privatnost osoba koji trenutno vode Vir, koji nemaju veze sa općinskom upravom ni nemaju veze sa javnim životom, da nije to teško komentirati. Evo i taj mail je upravo na taj način koncipiran. Prema tome, ja savjetujem ljudima neka se pokušaju baviti onime zašto se pokušavaju deklarirati, a to je pokušavaju osvojiti simpatije birača, neka se malo više potrude. Pa će vjerojatno, ako se malo više potrude, imati malo više uspjeha. Da. Znači, ovo smatrate jednim prljavim ratom? A ne smatram ja to prljavim ratom, ja to smatram da to nije dostojno mog komentara. Kratko jasno. Idemo još sa snimkama malo sporta i djeca, da ne zaboravimo budućnost Otoka Vira, to su djeca. Jel? Torovi, sportsko i dječje igralište. Gospodine Odlić, vi nam malo recite, evo, ovo je, mogu reći, podosta daleko od centra. Relativno, jel? Meni se čini onoliko koliko sam se vozio okolo, naokolo. Ali na Torovima, dakle, sve je to Vir. Da. Evo vidite, napravili smo jedno malo igralište za djecu, jedno malo košarkaško igralište, ima boćalište. Po meni to bi ja kazao jedno polivalentan mali sportski centar. Dobro. To je dobro, to je u Torovima, tako isto radimo sada sa jednim projektom, napravit ćemo u Lozicama. To da. Ovakvih, da, nastavite, ovakvih projekata znači ima još, jel? Ima još. Sad ćemo tako isto raditi u Lozicama, isto košarkaško igralište, boćalište, igralište za djecu. Dobro. I jedno malo nogometno igralište planiramo doli na plaži Biskupljača napraviti. Dobro, evo vidjet ćemo i u Lozicama to buduće igralište. Recite, znači bit će ovakav sustav isti, sportsko igralište, jel, plus tako dječje je. Igralište. Tako je, da. Tako je. Znači tako razmišljate o više generacija mladih, tako je. Kažem. Tako je. Od jedan puta. Koliko takvi projekti koštaju, znači da li je to skupo raditi, jer vidimo na nekoliko lokacija da se gradi, gospodine Kapović. Pa gledajte, svaki projekt je košta i za svaki projekt treba izdvojiti novce. Ono gdje smo mi u prednosti u odnosu na druge jedinice lokalne samouprave, da sve ove projekte realiziraju naši djelatnici. Dobro, točno. Naši djelatnici naših trgovačkih društava, naše komunalnog sustava, prvenstveno za to Vir održavanje. A vidjet ćemo i dječje igralište u centru. Tako da. Je, i Čisti otok. I oni oplemenjuju te prostore, javne prostore. Ove u Lozicama, kao što vidite, bit će rekonstrukcija stare škole. Dobro. Znači, bit će kompletna obnova od krovišta do zgrade. Dobro. I okoliša, znači ovog košarkaškog igrališta, bit će ovakvo dječje igralište kao što je u centru Vira, znači i u Lozicama. Imaćemo obnovljeno boćalište i parkiralište i uređen trg. Jer to ljudi u Lozicama zaslužuju. Znači, to je jedan dio, sjeverni dio Vira. I kao što imamo u centru određene sadržaje, tako moramo i u svim naseljima našeg otoka gdje žive stalni stanovnici, znači koji su prisutni tijekom čitave godine, trebamo im omogućiti da imaju jedan pristojan društveni standard. Da. Uređenje plaža također ćemo vidjeti, znači gospodine Vekovec se sprema i turistička sezona. Tako je, sad je Uskrs i poslije toga dolazi prvosvibanjski blagdan i nama naši gosti dolaze, a mi moramo biti tip-top, moramo biti spremni 100%.
I također na nekoliko lokacija se uređuju plaže, stavljaju se klupice. Ne na nekoliko, nego na dosta. Na jako, jako puno. Jako puno, jer pazite, na sve strane ljudi traže, jer došla je situacija da gdje god kuća je, on želi plažu, ali to baš nije tako jednostavno. Da. Sve će to biti u doglednoj budućnosti, ne tako daleko, to nije tako daleko ispred nas, ali sada ono glavne plaže, to sada uređujemo, to mora biti 100% spremno pred sezonu. Ovo ćemo morati porazgovarati još kroz još jednu emisiju, znači o Vir turizmu, općenito još jednoj tvrtci koja je u vlasništvu otoka Vira. Koliko Vir zapošljava, znači, općina, koliko svojih ljudi zapošljava, koliko je zadržala mladih ljudi koji su završili školu, visoko obrazovanih na otoku? Pa, gledajte, naš općinski sustav, ja moram radi javnosti odvojiti, znači ne radi se o općinskoj birokraciji, nego se radi o trgovačkim društvima koje smo mi osnovali jer smo se mi ponašali kao gospodarstvenici i poduzetnici. I osnovali smo 6 trgovačkih društava i 2 javne ustanove. Znači, osnovali smo Čisti otok, Vir održavanje, Vodovod Vir, Vir turizam, Vir zaštitu, Virsko komunalno gospodarstvo kao koncern i ustrojili smo dječji vrtić, turističku zajednicu i normalno općinsku upravu. U tom sustavu trenutno na današnji dan radi nešto manje od 200 ljudi, a od toga je 1/4 visokoobrazovanih. Znači nešto manje od 50. Koji ne bi imali inače prigodu raditi, ostati raditi na kućnom pragu. Pa gledajte, dok mi nismo uveli taj sustav, mi smo bili depopulacijska sredina. Znači, bili smo depopulacijska sredina za nisko obrazovanu radnu snagu, a pogotovo za ljude sa fakultetom i višim školama. Danas na Viru se dešava nešto što je bilo nezamislivo prije 10 godina. Da Virani iz Rijeke, u Rijeci imate 150 virskih obitelji, da Virani iz Zadra, u Zadru imate isto 150 virskih obitelji, da Virani iz Njemačke, Australije i Amerika dolazu kući. Da, znači, to je najveći uspjeh ove općinske uprave, stvoriti mogućnosti da se i to mladi ljudi vraćaju na otok, da smo zadržali skoro 50 visoko obrazovanih ljudi koji su završili fakultete, da smo im omogućili radna mjesta i da na otoku koji bi ostvare... Koji ostali možda i u Zagrebu, u Rijeci, u Splitu. Pa svi su ostajali. Ne možda, nego svi su ostajali. Mislim, nema čovjeka koji je završio fakultet, a da nije ostao ili u Zagrebu ili u Rijeci, ili da nije otišao za Njemačku ili Ameriku ili Australiju. Ili u Zadru, normalno kao najbližem zadarskom županijskom središtu. Ali taj trend smo mi promijenili i na to sam ja najviše ponosan. Možda za kraj, još u posljednjih 5 minuta, recimo nekoliko riječi o tom master planu razvitka općine Vir, znači krećemo prema onome da će Vir jednog dana biti grad. Pa mi smo usvojili turistički strateški dokument razvoja u idućih 10 godina i cilj je znači da postanemo turistička destinacija, da uđemo u 10 najjačih turističkih destinacija u državi. Mi smo po broju noćenja dostigli brojku od 1 milion noćenja. Završili smo ove godine 1.050.000 noćenja. Poslije grada Zadra i Biograda smo treći u županiji, a na državnoj razini smo ušli među 20 najjačih destinacija. A nemamo ni jedan hotel još, mi nemamo ni jedan pravi kamp na Viru i nemamo nautičku luku. Ali imamo želju, ambiciju, znamo što hoćemo i okružili smo se kadrovima koji su vodili velike sustave. Na čelu toga je gospodin Zdenko Mičić koji je radio u Boriku, koji je radio u turističkom hotelu, koji je radio, bio je državni tajnik za turizam Republike Hrvatske u dvije hrvatske vlade. I on je okupio tim oko sebe i zadatak njegov je da u sljedećih 5 godina napravi tvrtku koja će na Viru stalno zapošljavati do 80 ljudi, a u sezoni još 200. To je jedna tvrtka na razini, recimo, Biogradske Ilirije, nešto manja do duše, ali koja će sigurno biti nosioc gospodarskog razvoja Vira u idućih 5 godina. Da. Lijepo, lijepo rečeno. Znači, još dvije rečenice. Kakve pogodnosti nudite ulagačima u turizam na otoku Viru? Ne samo ulagačima u turizam. Mi smo u protekloj godini, znači 2012. donijeli sustav potpora za obrtnike, poduzetnike, turističke djelatnike i ulaganje u poljoprivredu. I osigurali smo u proračunu i ove godine 3 miliona kuna za subvencije te naravi. Znači, svako ima želju raditi na Viru,
može očekivati od ove općinske uprave velike potpore u realizaciji svojih poslovnih planova. Hvala vam lijepa. Znači, općina Vir potpuno je financijski samostalna, na svom kućnom pragu zapošljava domaće ljude. Može se nositi sa svim projektima, ciljevima koji su stavljeni pred nju, prema vašem mišljenju? A ne da se može, nego apsolutno se može. Evo, sad nas čeka i legalizacija. Znači, još jedan izvor prihoda koji ćemo sigurno znati usmjeriti u prave projekte i da ćemo sigurno za 10 godina doći na to mjesto da možemo tražiti status grada. Da, također isto pitanje za vas. Isto tako, mi ćemo dobiti određenu sumu novaca i na tragu smo sa pričom sa evropskim fondovima i tako da možemo u konačnici dobiti ogromne količine novca koje ćemo smjeriti u prosperitet otoka Vira. Da, i razvoj, njegov razvoj. Tako. Hvala vam lijepa na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Čestitamo na ovoj 10. obljetnici općinske uprave i na 20. obljetnici osnutka općine Vira. Hvala lijepa još jedan puta. Dragi gledatelji, vama naravno hvala na pozornosti. Ostanite uz program vaše Vox televizije. Želimo vam ugodnu večer.